zraku i željnije akcije. Svih 12 migova je na broju u vojnoj bazi na Plesu, praznik za uši i oči. Jer ovo je prizor kakav se rijetko vidi. Pa nema tu adrenalina, tu imate jedan posao koji morate odraditi. To je to zbog čega ovo radimo. Novi borbeni zrakoplovi danas su glavna atrakcija, iako zračne vještine rijetki mogu izdržati. Ako je vama ovdje, onda ovako vruće, nama je barem 10 do 15 stupnjeva gore, plus sva ova oprema na nama, tako da, a nekakve 40-ak sigurno ima, ako najviše. A to je izdržljivo ili? A očito da je, čim smo živi. Sada kada su testiranja na borbenim lovcima gotova, sreća se smiješi vojnim pilotima. Napokon imaju na čemu letjeti. Avioni su dosta pouzdani. Ono što je bilo u početku, dječje bolesti, to se rješava. Mislim da je ovo bilo dobro rješenje. Je kratkoročno, ali bilo dobro rješenje. Trebali bi letiti puno češće i puno više, biti puno osposobljeniji. Remont ovih migova trebao je biti gotov prije više od godinu dana, no probijeni su svi rokovi. Kasnilo se s isporukom zrakoplova, a milijunski posao pratile su optužbe da je remont loš, ali da se Ukrajincima pogodovalo. Avion je dobar ako ispravan, nije dobar ako nije ispravan. Modernizacija nije nikad bila bolja nego što je sad. Ugovor kojeg je Hrvatska potpisala s Ukrajincima težak je više od 130 milijuna kuna. Jesmo li i koliko Ukrajincima naplatili kaznu za kašnjenje? Ukrajinska strana će platiti penale i bez toga im neće biti isplaćen cjelokupan ugovor dok ne plate penale. Domaćini su se pohvalili pred visokim NATO gostom i u obavljeni se posao uvjerili iz pilotske kabine. I have not flown yet, but I'm hoping for an invitation to come back. Sada se uvježbavaju za spektakl za Oluju. Na nebu će biti 6 migova i samo najbolji među njima. Ko to zna? Najvjerojatnije da. Nino je jedan od dvojice novih koji se obučavaju. Vatreno krštenje te ga čeka. Pogledaj ga samo. Pa zar imamo ljepši avion? Sa ovako, sa raketama, mislim, to je ono zašto se čovjek prijavio za pilota. Kad imaš 18 godina, kad si ideš prijavljivati, prijavljuješ se za borbeni avion. Piloti će na ovima letjeti još najmanje 10 godina, no do kraja sljedeće državni vrh mora odlučiti s kojim će ih zrakoplovima zamijeniti.